Problem nelegalne deponije otpada uz osnovnu školu Grigor Vitez, optuživši gradsku upravu za nemar. Na optužbe je odgovorio predsjednik vijeća gradske četvrti Jug 2 Hrvoje Žabarović, koji je kazao kako je učinjeno sve što se može u ovom slučaju, s obzirom da je parcela na kojoj je odlagalište privatni posjed. Upozorio je kako komunalni redari vlasniku redovito ispisuju kazne, te kako se na ovom problemu i dalje intenzivno radi, te će on biti i tema na sljedećoj sjednici vijeća grada Osijeka. Naglasio kako je gradska uprava u posljednje vrijeme itekako vodila brigu o osnovnoj školi Grigor Vitez, kao i o cijeloj gradskoj četvrti. Grad Osijek je ove godine jako puno uložio u inače na područje gradske četvrti, tako da su to investicije, kad su u pitanju kapitalni projekti, negdje preko 15 milijuna kuna, 8,5 milijuna košta umaška objekat, završeni trg 3,5 milijuna, 900 tisuća kuna zeleni otok, imamo isto tako 120 tisuća uloženo u bučalište i ostali projekti uređenja cesta i tako dalje.